Imam u planu proživjet stotinjak. Jest da ne znam hoće li uvaženi gospon život preferirat namjestit mi se toliko. Al nije ni važno. Uz dužno poštovanje zna bit seronja. Pogotovo kad smrt zaboravi najavit pa te protrese, a ti naviko mirno spavat. Baš je bez veze ponekad. I ako mi zvekan kojim slučajem pomrsi planove pa odskakućem ranije, reci mu da dobro pripazi na moje ljude. Ne brini, nisam prolupala, od svijeta odustala, nisam majke mi od sebe posustala, samo razmišljam glasno. Kasno je, a noć ima neprikosnoven talent zavirivanja u smisao onog gospona s početka. Ja sam dobro, što više osjećam se sjajno. I zato se sad javno prijavljujem svima ispričat. Koga god da sam namjerno ili nesvjesno povrijedila, nisam uvijek Bog zna kako na riječima štedjela, ali kad sve podvučem, nikad mi nije bio cilj nikoga ponizit. Kažu, zloća je rekvizit u rukama onog kom je teže od ovog kog se vrijeđa. Mogu se složit. Ako postoji nebo ko ono ispriča, budi siguran, bit će mi bajkovito gore. Ponovno ću vidjet neke drage ljude. Ako postoji takvo nebo, ima da mi bude mrak. Bacat ću rimestu pakom i skobijem basket. Mahat ću odozgo osmijehom svakom. Biću slobodna od zemaljskih dilema i straha. Nervirat se ni najmanje neću zbog para. Zaletit ću ti se do ramena kad te čopi neuroza. Osjetit ćeš mir. Doću ga provozat do tebe. Nemoj plakat ako me nestane i odem prije stote. Mogu otići, ali ću besmrtno ostati tu kroz poke.